primjer. Znači limiti vam idu od 50.000 eura nadalje, moguće je to jako fleksibilno. Jel? I zapravo čak i postoje neke i minimalni i maksimalni iznosi na koje se netko može osigurati. Jer nema smisla da tvrtka koja ima 250.000 eura prihoda se osigurava na limit od 1.000.000 eura. To je malo nerealistično. Tako da ovo je samo ilustrativni primjer, od 50.000 nadalje idu limiti. I što ja kao tvrtka moram imati kao neki oblik higijene da bi vi meni uopće prodali osiguranje? Dakle, koju vrstu zaštite već moram sam postaviti, dakle antivirus, firewall, dakle koji je neki minimum kibernetičke zaštite da bi mi uopće razgovarali o vašem osiguranju? Zapravo, prije stupanja u osiguranje postoji jedan upitnik koji vi popunjavate. Taj upitnik dosta ovisi, znači relativno je jednostavan, jako ga je lako popuniti, ali ovisi o vrsti djelatnosti koju vi obavljate. Što ste vi, ajmo reći, rizičnija djelatnost, to bi trebalo da imate nekakve veće mjere zaštite. Čak u nekom slučaju, poglavito ako sad idemo na ovaj segment koji je netko od vaših kolega pitao, ako idemo na korporativni segment, pa za očekivati je da tamo postoji cijeli niz zaštita, jer ako ne postoji onda definitivno nešto nije u redu. Tako da se radi individualna procjena rizika, popuni se upitnik i veći dio klijenata zadovolji.